Imaš ti neki problem? Što? Hajde, Leon, dosta je bilo. Smiri se. Čemu je stvar? Što se to događa? Ima li problema? Ne, mi samo pomažemo izgubljenom dostavljaču, zar ne? Da, ja tražim Martina Blanka. Martin Blank, da, on je tamo ravno u uredu. Hvala. Da, ništa. A ti prestani gnjaviti dečka koji zarađuje za život, okej? Hvala ti. Imaš li problema s dečkima? Ne, s dečkima ne. Što je onda? Tvoja nečakinja? Samo trebam zagrljaj. Što je tu? Nemoj ulaziti. Zašto ne? Što je unutra? Ništa. Zašto si onda takav? Zato što je jako neuredno i jako prašnjavo. Olga je već oprala neku odjeću koju možeš nositi dok ti ne vrate prtljagu. Dogovorila se sa nečakinjom da ti posudi svoju odjeću, je li tako, Olga? Pa odi u svoju sobu i pogledaj što ti je ostalo, što ti je donijela. Hajde. Imate li ključ? Ali jedini ključ koji je postojao ste vi uzeli sa sobom. Izgubio. Dobro, razumijem ako vi ne želite gledati stvari u prostoriji, ali ja moram ući svako malo i početi. Zovite bralara, ali ne dajte Violeti da uđe Ali unutra. prošlo je toliko vremena. Samo učini kako sam rekao. U redu. U redu je. Kada netko osjeća veliku bol i to toliko dugo čuči u njemu, onda se sve ovo dogodi. Sakriješ to u svoje srce i prekriješ to kao ružnu boru s puno šminke ljubavi. To je odlična pustica. Hej, tražim Martina Blanka. Jel znate ko je on? Ne, žao mi je. Ti si Španjolska? Da, ti? Isto, da, kud? Madrid? Ja. Pa što radiš ovdje? Mislim, jesi promašila bus ili? Ne. To je trebala biti šala. Oprosti. Ne, moj otac je diplomat. Lijepo. Pa, moram ići. Martin Blank. I tko je, molim te, taj dečko? On je iz Španjolske. Jesi li donijela vodu koju sam tražila? Samo ovo su imali. Ja ne pijem vodu s okusom. Traži dalje. U redu. Da vidimo. Oprala sam svu lijepu odjeću koju si imala na sebi. I Hvala nabavit ću ti. ti odjeću od svoje nečakinje dok ti ne vrate prtljagu. A vratit će jer to Ramažo upravo rješava. Još nešto? Napravila sam poseban kolač za hvala tebe. ti. Tvoj najdraži deser. Sjetila sam se, a? Samo za tebe tvoj najdraži deser. Zašto bi, Olga? Uvijek se selimo s jednog mjesta na drugo. Tako u krug. Pa, ovaj puta može biti drugačije. Znaš, vidjet ćeš, Nada umire posljednja. Moram te pitati nešto. Što je u onoj tamo zaključanoj sobi? Ona na kraju... Ajde, vidi. Ovdje. Pa kako da znam što je u toj sobi? Kako? Ti uvijek znaš. Samo vješalice. Ostali smo bez vješalica. Moram brzo nabaviti vješalice. Gotovo je. Još ću to doraditi da možemo pokazati Pablo sutra. Neće moći vjerovati. Pašljivo! Ako pokvarim ovo računalo, gotovi smo. A nemaš kopiju dokumenta? Oprosti. O, da, ti si one dečko iz Španjolske, zar ne? Ja sam Ludmila, a ti? Tomas, ja sam dostavljač. Oprosti, ali moram ići. U svakom slučaju... Čovječe, jel ti to ozbiljno? Rekao sam ti da je se kloniš. Ali nisam ni taknu gitaru. Koju gitaru? Pokazat ću ti koju gitaru. Pažljivo! Hej, što se događa? Ovo nije gotovo. Idemo, Tomas. Mogu li dobiti svoju torbu?